Župna zajednica u Jadranovu 25. srpnja proslavila je blagdan svojega nebeskog zaštitnika, svetoga Jakova. Svečano liturgijsko slavlje predvodio je riječki nadbiskup Mate Uzinić u zajedništvu sa župnikom Jadranova Jaroslavom Vilčinskim i svećenicima crkveničkog dekanata. Na početku propovjedi potaknuo je vjernike, a osobito roditelje, da se zapitaju kakve ambicije imaju za svoju djecu. Često je problem što mi svoje neispunjene ambicije, želje, reflektiramo na svoje sinove i kćeri. Želimo od njih napraviti neostvarenog sebe. I tim često znademo upropastiti svoju djecu. Trebamo za svoju djecu željeti ono što Bog želi. I pomoći im da i oni kao i sveti Jakov i Ivan i drugi mogu u svom svakodnevnom životu ostvariti to što Bog želi. A Bog, On želi ono najbolje. I ovdje sada i u vječnosti. Zato ostalom u svakom očenašu ponavljamo, ne znam koliko je to iskreno, koliko smo toga svjesni, budi volja tvoja. Nadbiskup je u propovjedi istaknuo još dvije misli, od kojih nam prva pokazuje da je Isusova vizija kraljevstva Božjega služenje i ljubav. Bog nam je dao kriterije, služenje u ljubavi. Naše poslanje u svijetu jest služenje, rekao je nadbiskup Uzinić i kao treću misao izdvojio posljednju rečenicu iz pročitanoga evanđelja, u kojoj Isus sažima svoj život i sve što on jest. Tako i sin čovječi nije došao da bude služen, nego da služi i život svoj dade kao otkupninu za mnoge. Isus je bio čovjek koji je rastao u svojoj spoznaji, rekao je nadbiskup i zaključio. Bio je čovjek kao svatko od nas, a što to znači? Da od nekoga mora učiti, uz nekoga je morao rasti, uz koga je on mogao naučiti da je služenje najvažnije, da je poniznost put, da nije uzdizanje sebe, nego uzdizanje Boga i služenje Bogu i služenju svojim bližnjima. Od Marije, svoje majke, ona je naučila najprije od Boga, jer je bila pobožna djevojka, ali ona je onda to prenijela svom sinu. Kaže uveliča, nakon što je Bog iskazao veličanstvena djela, izabrao je jedinu između svih žena, kaže on Elizabeta, blagoslovljena ti među svim ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje. Što ona kaže? Da, blagoslovljena sam, baš sam. Ne, veliča duša moja gospodina što pogleda na neznatnost službenice svoje. Evo tu je Isus naučio, od nje je naučio. Evo krenimo i mi u život, služimo u ljubavi. I pokušajmo i mi naučiti tu logiku svoje sinove i kćeri. Sveti Jakov bio je jedan od najbližih Isusovih učenika. U nekadašnjoj Šijevici, a danas Jadranovu, današnja crkva sagrađena je tijekom 18. stoljeća i prvotno je bila kapela. Godine 1812. zalaganjem ondašnjega župnika Mate Balasa dograđena je lađa crkve, a 1888. postavljena su vrata s južne strane, te je podignut pijedestal za kor. Zavjetni oltar koji se nalazi u središtu crkve poklon je mještana, te datira iz 1855. godine. Ova župa je ovo što mi se jako doimilo, da ljudi su, kad na primjer ideš kod nekoga, da stvarno ljudi mogu pomoći. Neki pomognu, neki ne pomognu, ali uvijek u svakoj župi ima neke osobe koje stvarno žele pomagati. Žele pomagati i ovo što je mene kao župnika, mene je dotaklo da jednog dana netko meni navijesti u Krista. I danas imamo blagdan svetoga Jakova. Sveti Jakov bio jedan od najbližih učenika i apostola Isusa Krista, taj koji ja pretpostavljam da kada Isus njega pozvao, dođi sa mnom, on osjetio stvarno u Isusu Kristu, u njegovoj riječi, u njegovoj blizini ima život. Ja bih preporučio svima da dozvolite, ako na primjer netko mu je teško,
neka uzme malo evanđelje, jer ta evanđelja stvarno davala život apostolima, davala život drugim osobama. I samo spomenem, pošto sam Poljak, spomenem Ivana Pavla II. Ivan Pavel II. Kaže, budite narod nade. Nije rekao, budi čovjek nade, neko budite narod nade, to znači da nismo sami, neko oko nas su ljudi. Naprimjer, meni tu pomažu i časne sestre i župljani i kao narod stvarno Bog može nas spašavati. To je veliki blagdan u našem mjestu. Svi župljani su angažirani oko toga. On je naš zaštitnik. Molimo se njemu. I davno, davno taj kip kojeg imamo u našoj crkvi donesen je s mora. Nađen je u moru i bio je on devastiran. Nošen je u Drivenik. Kud god je išao, sve je poharala grašica. Tako da je vratio se natrag u Jadranovo i mještani su ga ovdje napravili malu kapelicu i kasnije se proširila crkva. Za nas Jakovare koji ovdje živimo, to puno znači, naš je to blagdan, naš je to zaštitnik i naš je to utješitelj. Kao svetoga Jakova, Isus i nas poziva da se obratimo, da ga slijedimo i navještamo. Svim župama koje slave spomendan ovoga velikog apostola i sveca, ovim putem čestitamo.